Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Podravine i Prigorje. Slavili smo Dan grada Đurđevca i Dan planeta Zemlje, malo smo se igrali i potpisivali sporazume, a tu su informacije o zdravstvenom sustavu. Doznajte o čemu se radi i ostanite uz emisiju. Koprivnički komunalac predstavio je novi sustav za igranje koji će pomoći djeci i odraslima s poremećajima pažnje i koncentracije. A rezultate poslovanja Koprivničke opće bolnice predstavila je sanacijska upraviteljica Sandra Sinjeri. Pogledajte priloge. Predstavnici grada Koprivnice i komunalca te Zagrebačke udruge za razumijevanje ADHD-a Buđenje predstavili su novi sustav pod nazivom Play Attention, koji će pomoći djeci i odraslima koji imaju problem s koncentracijom, a posebno onima s ADHD poremećajem. Riječ je o sveobuhvatnom sustavu za uvježbavanje održavanja pažnje, koji je nastao kombiniranjem skeniranja moždanih impulsa, kognitivnih vježbi i tehnika oblikovanja ponašanja, a sam je sustav baziran na neurofeedback tehnologiji koja poboljšava koncentraciju. ADHD to je deficit pažnje, hiperaktivni poremećaj koji karakteriziraju ta tri glavna simptoma. To su hiperaktivnost, nepažnja i impulzivnost. I to su sve zapravo normalne ljudske osobine, no ono što karakterizira ADHD to je da su svi ti simptomi puno ekstremni izraženi do te razine da osoba ne može normalno funkcionirati zbog tih simptoma u dvije ili više sredina. Znači, to su vrlo često djeca koja sanjare u svojem su svijetu, vrlo su dekoncentrirana, ne mogu sredotočiti svoju pažnju na nešto, vrlo su lako ometana od okoline, hiperaktivna su, imaju višak energije i zapravo svi ti simptomi ostaju kroz nekakvu i odraslu dob. I zato je jako bitno na vrijeme educirati učitelje i roditelje kako bi mogli prepoznat te osobine, te simptome i pravovremeno dati pravu podršku takvoj djeci. A jedan od načina podrške je i ovaj sustav koji se sastoji od narukvice koja se postavlja na ruku te od programa koji sadrži video igrice. Narukvica šalje podatke o moždanoj aktivnosti u igricu i na taj način korisnik svojom pažnjom i koncentracijom na zadatak u potpunosti kontrolira tijek igrice. Sustav je na upravljanje i održavanje dobio komunalac. A ako jednom djetetu bude pomoglo, mi budemo zadovoljni. Radi se o tome da će tretmani biti besplatni za osnovnoškolce i djecu koji su u predškolske dobi, dok bi ostali plaćali 50 kuna, što je, koliko sam informirana, puno jeftinije nego u drugim gradovima. Razliku do punog iznosa plaćat će grad Koprivnica. Nadam se da će roditelji i zdravstveni djelatnici to prepoznati i podržati i da će savjetovati roditeljima i djeci da se time koriste. Izuzetno nam je drago da najmodernija tehnologija prije svega za pomoć djeci koji imaju problem sa poremećajem zvanim ADHD, ali i za sve i djecu i odrasle koji žele razvijati svoju pažnju, žele razvijati svoju koncentraciju, žele se istestirati da mogu na jednom mjestu u našoj Koprivnici obaviti to sve što im je važno i što žele proučiti, ali i što mogu steći određena znanja i vještine koje možda i mogu koristiti u nekim željenim zanimanjima ili željenim poslovima. Samo da skrenem pažnju da takav isti uređaj koristi američka NASA. Možda nađemo i neke astronaute u Koprivnici. Ne. Manja koncentracije, znači može 10 minuta sjediti mirno za stolom. Pisanje zadaće traje po prilici, ono 10 minuta kad treba trajati, traje jedno sat i pol negdje, izgubi se na sekunde, zagleda se, sve mu je bitnije nego kad se tiče onoga kad treba konkretno napraviti, tak da. Kako se vi kao roditelj nosite s time? jako teško, upravo treba užasno puno života, snage, energije, volje, vremena, svega. Iz udruge Buđenje poručuju kako ovaj sustav koriste već 3 godine i kako su rezultati pozitivni, a kod djece bi trebali biti vidljivi unutar 2 mjeseca. Vrijednost uređaja je 22.000 kuna što je financirao grad Koprivnica, a raspored korištenja sustava izradit će se nakon predbilježbe roditelja koji se mogu javiti u Dom mladih. Nakon što je nedavno stupila na snagu odluka o prestanku procesa sanacije hrvatskih bolnica, koju je donijela vlada na prijedlog Ministarstva zdravlja jer sanacija nije donijela očekivane rezultate,
U poslovanju Koprivničke opće bolnice oglasila se njezina sanacijska upraviteljica Sandra Sinjeri. Sinjeri se osvrnula na posljednjih nekoliko godina poslovanja, a posebno na svoj mandat od početka 2013. godine, kada su osnivačka prava Koprivničko-križevačke županije zbog dugova prenesena na državu. Tako je prije 3 godine ukupan dug bolnice bio 58,8 milijuna kuna. Trenutno je minus 49 miliona 721 tisuća. Za prva 3 mjeseca negativni financijski rezultat je 1 800 000 kuna, što znači da bi nam trebalo nekakvih, procjena je bila i kroz ovih par godina, oko 600 tisuća do milion, ovisno o mjesecu, ovisno o tome, kao što sam rekla, što se događa u bolnici. Znači koliko ima potrebe za novom opremom, koja je u kvaru, koja se ne da popraviti pa se treba kupiti nova ili se mora popravljati, toliko nam naravno rastu izdaci. Upraviteljica Sinjeri napominje kako bi bilo idealno kada bi nabavu i održavanje opreme na sebe preuzelo resorno ministarstvo, jer je to stavka za koju se izdvaja mnogo sredstava. Još je dodala kako od ukupnog minusa 2 milijuna kuna čine nenaplaćene participacije. Zdravstvo u Hrvatskoj je dobro zdravstvo jer pacijenti imaju prilično veliki opseg usluga koje mogu ostvariti, a pravo na zdravstveno osiguranje imaju svi. Znači bi u bilo kojoj osnovi, ali svi si mogu ostvariti svoje pravo na osiguranje. Problem je za mene veći time što ljudi koji imaju pravo na zdravstveno osiguranje ne ostvare si svoje pravo, dođu u bolnicu bez osiguranja i mi im uslugu moramo pružiti. I naravno od takvih koji si ne su, ne znam kako da se izrazim, nemarni, ne znam, prema sebi, da ne otiđu na mjesta gdje moraju otići, recimo na Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, da si donesu papire koje trebaju i da isposluju, da imaju zdravstveno osiguranje, to ne odrade, a nama, kod nas se povećava naplata potraživanja koja ne možemo naplatiti. Jedan od problema, ističe Sinjeri, je i Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Mi puno radimo i naši liječnici, evo, doista se vidi kroz brojke, pomaci i vezano za usluge koje ostvarujemo i u specijalističko-konzilijarnoj zdravstvenoj zaštiti i kroz dnevne bolnice i jednodnevnu kirurgiju. Znači, dovoljno je, mi prošle godine, nisam napomenula, smo napravili više nego što smo ugovorili s HZZO-om za 4 milijuna 500 tisuća kuna i tih 4 milijuna 500 tisuća kuna HZZO nam nije platio i nije nam priznao te račune. Mi sada kroz ova 3 mjeseca također radimo i ostvarujemo fakturiranu realizaciju više od ovih 10 milijuna 300 koje imamo po ugovoru i ja smatram da ukoliko bi HZZO plaćao ono što odrađujemo, a da opet ne spuštaju se cijene kako su se dogodile u 2013. godini dok nijedna bolnica nije mogla opstati jer su cijene bile jako niske, bolnice bi mogle funkcionirati. U razdoblju sanacije mnogo je učinjeno na povećanju energetske efikasnosti, poboljšanju pokazatelja učinkovitosti liječenja, a povećan je i odnos medicinskog osoblja u odnosu na nemedicinsko. Ipak, dosta je liječnika napustilo bolnicu kojoj nedostaje stručni kadar. Kadar koji nam nedostaje i kojeg bi bilo dobro da imamo više su anesteziolozi, gotovo kao i u cijeloj Hrvatskoj, dermatolog i urolog. Bolnica je primila i brojne nagrade i priznanja, a Sinjeri zaključuje kako bi situacija bila još bolja da je bilo više novaca. Sada se čeka da županija formira upravno vijeće koje će izabrati vršitelja dužnosti ravnatelja, dok se ne raspiše javni natječaj za novo vodstvo bolnice. Đurđevac je proslavio svoj dan kao i blagdan Svetog Jurija, a dodijeljena su i javna priznanja. U Bakovčici, nedaleko od Koprivnice, slavljen je Dan planeta Zemlje. Kako je bilo na ovim manifestacijama, pogledajte u prilozima koji slijede. Grad Đurđevac svečanom je sjednicom kao centralnim događajem proslavio svoj dan kao i blagdan svog zaštitnika Svetog Jurija. Sjednica je održana u prekrasnim novouređenim prostorima utvrde Stari grad, a gradonačelnik Željko Lacković uz čestitke svojim sugrađanima najavio je i nove projekte. Kazao je kako lokalna samouprava nema mogućnosti da sama financira projekte izgradnje infrastrukture kojima bi se unaprijedio životni standard građana.
vidimo da i država, odnosno središnja vlast, ne raspodjeljuje, odnosno ne decentralizira sredstva koja bi trebalo spustiti upravo za osnovnu, dakle, sportsku, komunalnu infrastrukturu. Mi smo toga svjesni, mi znamo da nam je jedina mogućnost dobivanja sredstava, odnosno subfinanciranja iz fondova Europske unije, i mi možemo reći da smo u proteklu godinu u cijelosti posvetili izradi projekata koji su sada, evo, spremni za prijavu čim se fondovi otvore. A potencijali su realizirani i glede novog reciklažnog dvorišta. Dakle, možemo reći da jedan mali grad ima i saniranu odlagalište, odnosno deponi, da imamo otvoreno reciklažno dvorište, imat ćemo uskoro i sortirnicu. Dakle, mi se borimo i uspijevamo stvoriti one minimalne tehničke preduvjete. Sjednici je prisustvovao i koprivničko-križevački župan Darko Koren, koji je kazao kako je Đurđevac kao jedno od triju gradskih središta uvijek imao potporu županije u raznim projektima, a tako će biti i nadalje. Mogu reći da ne postoji ni jedan značajan projekat ovdje u Đurđevcu koji županija nije manje ili više pratila, hoćete od izgradnje ili rekonstrukcije škole, od izgradnje nove sportske dvorane. Također smo značajno doprinijeli u financiranju izgradnje pročistača. U sustavu vodoopskrbe mi smo tu, naravno, kroz naš program vrlo prisutni. Evo i sada se uređuje jedna prometnica i gradi se rotor sredstvima županijske uprave za ceste. Uložili smo puno u katastarsku izmjeru grada Đurđevca i u mnoge projekte koji su ovdje u realizaciji. Na sjednici su podijeljena i javna priznanja. Mile Dedaković Jastreb proglašen je počasnim građaninom grada Đurđevca, dok je novinarka i humanitarka Anđela Lenhardt Antolin dobila nagradu za životno djelo. Ja računam da nagrada za životno djelo grada Đurđevca nije kraj mojega rada, jer ja je moram još jako puno odraditi. Definitivno je moj rad posvećen bil mojem Đurđevcu kompletno. Ja jesam novinar i moderator, ali sve se to uvijek ispreplitalo sa slikom, sa boljom slikom grada prema vani. Mislim da sam u svemu tome uspjela, čim je grad Đurđevac, odnosno njegovi vijećnici, to prepoznali. Zlatna plaketa Sveti Juraj dodijeljena je Sportskom savezu osoba s invaliditetom Đurđevac, dok je Krunoslavu Jakupčiću pripalo priznanje za izuzetna ostvarenja na području gospodarstva. Priznanje za izuzetan doprinos razvoju sporta u Đurđevcu otišlo je u ruke Đuri Tomrlinu, a Ljekarne Štefanić dobitnik su povelje grada za ostvarene rezultate na području unapređenja zdravlja i ljekarničke skrbi. Povelju su primili i Nikola Cik za promociju zavičajne povijesti te Ivan Domišljanović za darovanih 100 doza krvi. Mjesni odbor Bakovčica, koji djeluje u sklopu grada Koprivnice, i njegova područna škola svake su godine uključeni u proslavu Dana planeta Zemlje. Predsjednik mjesnog odbora i učitelj područne škole Radovan Knežević višegodišnji je dobitnik natječaja Najljepši školski vrt Hrvatske, što najbolje dokazuje koliko se u ovom malom mjestu brine o prirodi. Taj dan posebno se govori o zemlji, o zaštiti, o čuvanju zemlje. Znamo i sami da je zemlja dosta zagađena, dosta devastirana, da premalo pažnje joj posvećujemo. Vi ste cijeli dan zapravo program pripremili, što sve? Da, pa evo, tradicionalno već dugi niz godina mjesni odbor i područna škola Bakovčica povodom Dana planeta imaju cjelodnevno događanje. U goste smo pozvali učenike četvrte osnovne škole iz Bjelovara, njih je tu 100-tinjak, i uz učenike područne škole Bakovčica tu je naš dragi prijatelj Mladen Kušec, koji će djeci pričati, čitati, recitirati. Zatim su tu članice likovne sekcije Podravka 72 koji i članovi koji su izložili slike. Uz predavanja o ekologiji koje su im održali ekološki novinar Mladen Iličković i Željka Kolar, ravnateljica javne ustanove za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode na području Koprivničko-križevačke županije, djeca i njihovi gosti posjetili su tvornicu i muzej prehrane te reciklažno dvorište komunalca. Malo je reći da su svi uživali, a ponešto se i naučilo. Za mene je Dan planeta Zemlje sve što postoji, sve ljepote planeta i sva njegova bogatstva. Što vas učitelj Knežević uči kako treba čuvati zemlju?
Pa uči nas tako da ne bacamo smeće i da smo brižni prema okolišu, da ga ne gazimo i ne zagađivamo. Podršku aktivnostima škole i mjesnog odbora dao je i zamjenik koprivničke gradonačelnice Mišel Jakšić, koji je pohvalio sve prisutne za trud i zalaganje. Za kraj lijepog druženja i odrasli i djeca utonuli su u priče književnika Mladena Kušaca te u prigodne pjesme Udruge prijatelja kulture Vlado Dolenec iz Koprivničkih Bregi. Koprivnička knjižnica potpisala je sporazum s prestižnim Goethe institutom Croatien, koji će knjižnici i njezinim korisnicima omogućiti mnoštvo građe na njemačkom jeziku. Što o suradnji kažu ravnateljica ovih dviju ustanova, doznajte u minutama koje slijede. Povodom Noći knjige, koja se obilježava 22. travnja s ciljem poticanja čitanja i razgovora o literaturi, u Koprivničkoj knjižnici sklopljen važan sporazum, te je time formalizirana dugogodišnja suradnja s Goethe institutom Croatien. Pa ovo je još jedan prinos našim programima međukulturne suradnje. Drago nam je da danas imamo Goethe institut kao partnera i formaliziranje naše suradnje koja traje već 20 godina. Želim reći da je ovaj čin potpisivanja sporazuma istovremeno doprinos promociji čitanja, knjige, međukulturnog razumijevanja, poticanja učenja stranih jezika, poticanje obrazovanja, cjeloživotnog učenja uopće. Volimo raditi u Hrvatskoj ne samo u Zagrebu nego i u drugim gradovima, a osobito u Koprivnici gdje imamo ovako dobre partnere kao što je Gradska knjižnica, stoga me ova suradnja osobito veseli, a veseli me i što će se danas predstaviti književnik Uroš Petrović. Na temelju suradnje knjižnica je dobila i prvu pošiljku multimedijalne građe koja će uskoro biti dostupna za posudbu sa svrhom informiranja i učenja o njemačkom jeziku i kulturi. Osiguravamo djeci i odraslima u Koprivnici zaista najnovije i knjige, ali i ostalu multimedijalnu građu. Tu imamo i CD-a, imamo i glazbenih medija, imamo igara društvenih. Dakle, zaista jedno bogatstvo koje eto, na današnji dan i ovakvim predstavljanjem uz književni susret sa književnikom Urošom Petrovićem dobiva jednu novu formu. A književnika Uroša Petrovića s posebnom su radošću dočekala djeca, koja su znala da im je pripremio nešto posebno. Ne držim klasične književne susrete, već nešto sasvim drugačije. Dakle, napravit ćemo jednu avanturu mozga koju niko neće zaboraviti. Siguran sam, ako reši neko od mojih priča, a deca pre ih reše nego odrasli, dobit će od mene u trajno vlasništvo ovu lovčicu sa osmehom. I ova naša gradska ustanova, Gradska knjižnica grada Koprivnice je odlična. Djeco, se slažete da je ova odlična ustanova i da vam je tu dobro? Da! Sve smo rekli. Dodajmo još kako je sporazum instituta i knjižnice potpisan na godinu dana, a uopće ne sumnjamo da će suradnja ovih dviju institucija potrajati i puno duže. Dragi gledatelji, hvala što ste bili s nama u još jednoj emisiji Podravine i Prigorje. Nadamo se da ste uživali u temama koje smo vam pripremili i vidimo se za tjedan dana. U nastavku pogledajte Info Plus Koprivničko-križevačke županije. Srdačan pozdrav od ekipe Srce televizije.